Srbija je osvojiti tamo loptu Borevković za Vazijema, griješe sada Petković, evo udarca, evo gola! Baturina 1-1. Tek što su napravili izmjene i u toj posljednjoj liniji. Kajdo u onom završnom dvoboju Avazijem ovdje je strašno pogriješio Petković, Baturina pogodio u 90, 1-1 je u Maksimiru. Baturina ulazi u 16, Baturina, Špikić i 2-1, preokret Dinama. Evo i kapetana Arjen Ademi za 2-1. I pogodak Ademija u ovoj sezoni. Još jednom ovdje kombinirali Dinamovci, na kraju Špikić ubacio, bio je na toj lopti Kalinić, ali nije mogao obraniti. Baturina. Ristovski ide u 16, Gojak 3-1. Otišlo je pored gola, 3 minute nadoknade će biti u Maksimiru. Nelnjak. Avazijem. Lopta prema Ivanušecu. Ima prostor Ivanušec po desnoj strani, ulazi u 16, tu je Oršić, 4-1. Promjena Avazijem kada je ušao u sredinu, a Mislav Oršić postigao svoj treći pogodak u prvenstvu ove sezone. Još jednom ćemo to vidjeti, tu je Ivanušec na kraju za Oršića, tu je li netko dirao od igrača Hajduka, prošlo je to kroz